Počinje dnevnik, poštovani gledatelji, dobro vam večer. Zdravstveno stanje bivšeg ministra obrane Marija Banožića blago je poboljšano, izvijestilo je danas ravnateljstvo KBC-a Osijek. Oglasilo se i Županijsko državno odvjetništvo u Vukovaru. Nastavnici na nogama, najavljenim izmjenama i dopunama zakona o odgoju i obrazovanju, predviđeno je novčano kažnjavanje učitelja i nastavnika za čak 9 prekršajnih stavki. Mogli bi među ostalim biti novčano kažnjeni i za ocjenjivanje učenika. Stožer za obranu hrvatskog sela danas se oglasio novim priopćenjem u kojem navode da su jasno postavili zahtjeve resornoj ministrici i tražili direktne odgovore da ili ne vezano za situaciju sa svinjskom kugom. Najavili su i sastanak u Retkovcima sutra u 18 sati. Vukovarsko-srijemska županija poziva poljoprivrednike da se jave na javni poziv unapređenja poljoprivrede i ruralnog područja za 2023. godinu. Poziv je objavljen na mrežnim stranicama županije 27. listopada, a rok za podnošenje prijava je 30 dana. Zdravstveno stanje bivšeg ministra obrane Marija Banožića, koji se u Osječkom kliničkom bolničkom centru oporavlja od ozljeda zadobivenih u prometnoj nesreći kod Vinkovaca, blago je poboljšano, izvijestilo je danas ravnateljstvo KBC-a. Kako su naveli, i dalje smješten u jedinici intenzivnog liječenja pri svijesti je uz daljnju prisutnu intenzivnu terapiju i nadzor. Iz ravnateljstva su priopćili da je Banožić i dalje smješten u jedinici intenzivnog liječenja, a klinički pregledi i učinjene pretrage ukazuju na blago poboljšanje zdravstvenog stanja. A danas se priopćenjem pod nazivom Odgovor na upite novinara oglasilo i Županijsko državno odvjetništvo Vukovar. Između ostalog su naveli, Županijsko državno odvjetništvo Vukovar još nije zaprimilo kaznenu prijavu policijske uprave Vukovarsko-srijemske zbog, kako je objavljeno, sumnje da je kršenjem prometnih propisa izazvao prometnu nesreću protiv 44-godišnjeg vozača. Sada će Županijskom državnom odvjetništvu Vukovaru biti podnesena kaznena prijava za kazneno djelo izazivanje prometne nesreće u cestovnom prometu. Ovo je državno odvjetništvo 13. studenog tijekom poslijepodnevnih sati zaprimilo rezultate toksikološkog vještačenja. Uvidom u izdane naloge i dokumentacije s točnim datumima i vremenima izuzimanja potrebnih uzoraka u Općoj županijskoj bolnici u Vinkovcima kod osumnjičenog 44-godišnjeg vozača osobnog vozila u trenutku prometne nesreće nije utvrđena prisutnost alkohola ili prisutnost droga, psihotropnih tvari i lijekova koji utječu na psihofizičke sposobnosti osumnjičenika. Ujedno, a povodom informacija objavljenih u medijima vezano za radnje provedene u bolnici od drugih osoba, naložit će nadležnoj policijskoj upravi provođenje izvida radi provjere njihove točnosti, priopćili su iz ŽDO Vukovar. A priličnu buru u javnosti izazvale su najave Ministarstva obrazovanja. Riječ je o najavljenim izmjenama i dopunama Zakona o odgoju i obrazovanju, a posebno je sporan dio koji se odnosi na uvođenje novčanih kazni za učitelje i nastavnike. Naime, Ministarstvo u zakonu najavljuje kazne od 200 do 500 eura, a čak je 9 prekršajnih stavki zbog kojih bi se nastavnike novčano kaznilo. Jedna od njih tiče se ocjenjivanja učeničkog rada. Pa ako primjerice učenik i njegovi roditelji smatraju da je dijete nezasluženo dobilo manju ocjenu, nastavnika bi se moglo udariti po džepu. Ako dijete dobije primjerice dvojku i smatra da je zaslužilo veću ocjenu, nastavnik bi u konačnici zbog toga mogao biti novčano kažnjen. Kako bi to u praksi izgledalo? On se žali na dotičnog profesora, žali se na dotičnu ocjenu, pokreće se postupak. No i dalje je nejasno tko će u tom postupku procijeniti je li u pravu bio nastavnik ili dijete, odnosno roditelj. Po ovom nacrtu, po ovom prijedlogu, očito se ide na to da se pogoduje roditeljima i učenicima, znači sama uloga nastavnika je jako upitna u tom ocjenjivanju. Ovo je još jedan udar na autonomiju i autoritet učitelja i nastavnika, smatraju sindikati. S njima se slažu i neki građani i kažu da nas roditelji i djeca u odnosu na ranija vremena u školama imaju i previše privilegija. Pa ne znam, iskreno mislim da imaju privilegije kako je prije bilo, ali to je valjda demokracija. Demokracija koje prije nije bilo, a kamoli mogućnosti za prigovor na dobivenu ocjenu. Znači, kod vas se nije moglo žaliti na ocjenu? Kom ćete se žaliti? Kome žaliti? A kakvi su bili nastavnici i dobro je da smo ih završili, šta?
I do sada su nastavnici odgovarali za svaki propust u radu i za to su kažnjavani opomenama i kaznama. Jedini ovdje je razlika što su do sada u tim propisima ravnatelji i novčano odgovarali. U ovom slučaju se to proširuje da bi nastavnik mogao i novčano, odnosno po izmjenama, biti kažnjen za neizvršavanje svojih obveza. Prijedlog spornih izmjena i dopuna zakona trenutno je u e-savjetovanju. Mnoge učitelji i nastavnici u nevjerici. Čitajući tekst prijedloga zakona osjećam se poniženo i jadno u najmanju ruku. To je upravo suprotno onome kako bi se trebao osjećati netko tko je cijeli život želio biti u podučavanju i ostaje u tome i nakon svih pokušaja da mi se ubije entuzijazam i vjera u nastavničku profesiju. Neki pak smatraju i da je potrebno donijeti alate kojima bi se stvarno kažnjavali neradnici. Svatko tko radi može i pogriješiti, ali ako netko sustavno i namjerno krši primjerice pravilnik o načinima, postupcima i elementima vrednovanja ili ne prijavi nasilje, smatram da treba snositi posljedice. Ukoliko se odluči ići s novčanim kaznama, svakako je potrebno izraditi i detaljnije opisati za koji propust koliko novaca. Za sada je jedino poznato da se radi o iznosu od 200 do 500 eura, a riječ je o 9 prekršajnih stavki zbog kojih bi se nastavnike novčano kažnjavalo. Ne radi se tu samo o ocjenjivanju, tu postoji još niz stavaka koji nisu regulirani i smatramo da ih je doneo netko tko baš i ne razumije obrazovni sustav, niti je bio razrednik, niti je bio nastavnik u razredu. A možda nije ni roditelj, jer primjerice po najavljenim izmjenama mama i tata će izostanke učenika moći pravdati i od kuće. Preko je dnevnika, tako je, budući da tehnička pismenost, informatička pismenost pojedinih roditelja nije na razini. Smatramo da će djeca sama sebi opravdavati sate, što je jako veliki problem. Svake godine je sve veći broj izostanaka. Je li moguće da su nam djeca bolesnija danas nego prije 30 godina, ako gledamo po izostancima? Pa nije moguće. Jel? Mislim da je tu odgovornost nas stariji puno veća možda. Govorim sad o svima, ne samo nastavnicima i školi, nego općenito društvu. A u društvu više nema poštovanja prema nikome, pa su tako mnogi nastavnici digli ruke od svega i štancaju petice bez ikakvih kriterija. Jer zašto bi riskirali da im neki lokalni šerif upada na nastavu pravdajući svoje dijete koje možda nije zaslužilo ni dvojku. Pa tako imamo poplavu odlikaša koji to uglavnom nisu i obrazovni sustav takav da unatoč svoj sili gradiva naši učenici na primjerice PISA međunarodnom istraživanju godinama ostvaruju ispod prosječne rezultate. Bilo kako bilo, na potezu je ministarstvo. Ostaje vidjeti hoće li nakon završenog e-savjetovanja Radovan Fuchs sporni članak ipak obrisati. Danas je ponovno prozvana i ministrica poljoprivrede Marija Vučković. Stožer za obranu hrvatskog sela danas se oglasio novim priopćenjem u kojem navode da su jasno postavili zahtjeve resornoj ministrici i tražili direktne odgovore da ili ne vezano za situaciju sa svinjskom kugom. Šutnja s druge strane je odbijanje ističu koje ne mogu prihvatiti te će se nastaviti s prosvjedima dok vlada ne prihvati zahtjeve koje su postavili za zaštitu ratara i uzgajivača svinja. Podsjetimo se na premijerovu arogantnu tvrdnju da mu seljaci neće diktirati kada i gdje će doći na sastanak koji smo organizirali u petak u Retkovcima na kojem se unatoč našem pozivu nisu pojavili. Takvo ponašanje zajedno s ministričinim jučerašnjim manipulativnim pokušajima odugovlačenja i diskreditacijom stožera jasno pokazuje njihov stav, poručuje stožer za obranu hrvatskog sela i pozvao sve poljoprivrednike i građane na sastanak koji će biti održan sutra u Retkovcima u 18 sati. A iz Ministarstva poljoprivrede izvijestili su da je danas ministrica Vučković sa suradnicima uručila ugovore iz programa ruralnog razvoja ukupne vrijednosti odobrene potpore 7,59 milijuna eura.
Današnji ugovor idu u ruke 38 poljoprivrednika s područja 15 županija, među njima i s područja Vukovarsko-Srijemske te Grada Zagreba. A i spomenute najistočnije županije pozivaju poljoprivrednike da se jave na javni poziv unapređenja poljoprivrede i ruralnog područja za 2023. godinu. Poziv je objavljen na mrežnim stranicama županije 27. listopada, a rok za podnošenje prijava je 30 dana. Razmišljalo se o svemu, a kako bi se unaprijedila poljoprivredna proizvodnja i ruralni prostor. U proračunu su izdvojena daleko veća sredstva nego dosadašnje godine. Za ovaj javni poziv u ovoj godini izdvojeno je 230.000 eura. Evo, nadamo se da ćemo uspjeti sva ta sredstva raspodijeliti na onima kojima je zaista potrebno. Na taj način evo, poticati i stočarsku proizvodnju, stočarsko unapređenje s obzirom evo, na ovu cijelu situaciju koja je pogodila Vukovarsko-srijemsku županiju s afričkom svinjskom kugom. Mjerama se, pojašnjava pročelnica Parat, potiče i kupnja grla druge stoke kao što su goveda, junice, koze, ovce, kljunovi, kokoši ili pak pčelinje zajednice. Ukupno je 5 mjera. Promocija i unapređenje biljne proizvodnje, tu imamo izgradnju i rekonstrukciju plastenika u povrtlarstvu, zatim imamo podizanje i rekonstrukciju višegodišnjih nasada, zatim imamo taj stočarski fond u kojem imamo nabavu uzgojno valjanih grla, imamo zaštita nasada od prirodnih nepogoda, prerada poljoprivrednih proizvoda, znači to je vezano za mlijeko i meso i u konačnici imamo edukaciju, stručno osposobljavanje i udruživanje. Prihvatljivi korisnici potpore su poljoprivredna gospodarstva, poduzetnici, fizičke i pravne osobe upisane u upisnik, registar djelatnosti za koju traže potpore, proizvođačke grupe, organizacije, klasteri te lokalne akcijske grupe s područja Vukovarsko-srijemske županije. Raspon dodjeljivanja potpora je različit od 30 do 70%. Ovisno da li ste mladi poljoprivrednik za kojima dodjeljujemo najveći postotak sufinanciranja, zatim konvencionalni poljoprivrednik te profesionalni poljoprivrednik. Pod kategorijom profesionalni poljoprivrednik smatramo one kojima je poljoprivreda primarna djelatnost. Novčana sredstva ove godine dodjeljuju se na osnovu već obavljenih plaćanja. Znači, na osnovu podmirenih računa mi im refundiramo taj iznos i oni u roku od 3 ili 5 godina, odnosno ovisno o tome koju od mjera apliciraju, moraju zadržati tu proizvodnju, osim naravno u slučaju viših sila na koje nemaju utjecaj. Znači, ne vraćaju ništa, nego mi na taj način kroz te državne potpore pomažemo našim poljoprivrednicima. Poziv je objavljen na mrežnim stranicama Vukovarsko-srijemske županije 27. listopada. Rok za podnošenje prijava je 30 dana. U nastavku dnevnika ćemo do otoka gdje su zasjedali gradski vijećnici. O točkama dnevnog reda i temama o kojima se raspravljalo na sjednici više u nastavku. 26. sjednica Gradskog vijeća grada Otoka započela je aktualnim satom, tijekom kojeg su se vijećnici bavili pitanjem koje u središtu pažnje diljem Lijepe naše, svinjskom kugom. Ovo je ozbiljan problem, ovo je problem s kojim mi živimo, ovo je problem koji će se vjerojatno pojavljivati u budućnosti. Afrička svinjska kuga je prisutna u Europi od 2014. godine, nije ništa novo. Hrvatska do sada je na svu sreću da nije imala problem sa njom, ali sada ima. Evo, ima je poruka svim onima koji su imali štetu da vjeruju u Hrvatsku vladu i u Ministarstvo poljoprivrede i u nas koji smo zastupnici u Hrvatskom saboru, koji se borimo za njihove interese, da ćemo i znat sačuvati i obraniti njihove interese. Nakon aktualnog sata, pročelnica Marija Čolaković preuzela je riječ kako bi iznijela prijedlog odluke o usvajanju treće izmjene i dopune proračuna grada Otoka. Glavni razlog bio je pružiti pomoć za ublažavanje posljedica prirodne nepogode, olujnih i orkanskih vjetrova koji su poharali područje grada Otoka ovoga ljeta. Uslijed olujnog nevremena stradao je, možemo reći, cijeli spačvanski šumski bazen, pa sukladno tome su i velike aktivnosti hrvatskih šuma na području grada Otoka, a sukladno tome i povećanje prihoda od šumskog doprinosa. Radi se o povećanju nekih 200.000 eura, znači proračun druge izmjene su bile nešto malo više od 7.200.000 eura, a ovim prijedlogom je to povećano na 7.500.000 eura. Vijećnici su pažljivo razmatrali prijedlog kako bi osigurali i adekvatnu financijsku podršku za obnovu oštećenih područja i infrastrukture. Jedan od velikih problema s kojim se susreće župa u Otoku i župnik zajedno sa nama pokušavamo mu
u tome pomoći. Obnova crkve u Otoku, čija je procijenjena šteta 350.000 eura, uistinu velika šteta. Dio sredstava župnik je uspio prikupiti, dio sredstava je dala biskupija. Ja sam uspio dogovoriti s Ministarstvom regionalnog razvoja potporu od 43.000 eura. Danas sam i uručio taj ugovor. Nastavljajući s radom, vijećnici su raspravljali o raznim temama u sklopu točaka od 1. do 8. dnevnog reda, od prijedloga odluke o financiranju priključenja na vodovodnu kanalizacijsku električnu mrežu stambenih kontejnera, do prijedloga odluke o kriterijima za dodjelu sredstava pomoći za ublažavanje i uklanjanje posljedica prirodne nepogode. Svaka točka donosila je svoj specifični doprinos razvoju grada. Tu su velike štete i u šumi, ogromne štete, dakle vrijednosti preko 50 milijuna eura. Dakle, Otok je stvarno, nažalost, našu stradao kao nijedno mjesto u našoj županiji, pa evo, vjerujemo da će naši sugrađani imati određene benefite od onoga što je šteta bila na šumi, tako da im pomognemo i u tom nekom smislu da što lakše prebrode ovu situaciju koju imaju. Sjednica Gradskog vijeća grada Otoka pokazala je spremnost lokalnih vlasti na suradnju s građanima te odlučnost u suočavanju s izazovima koje donose prirodne nepogode, ali i epidemije. Dnevnik ćemo privesti kraju vijestima iz kulture. U okviru programa Mjeseca Hrvatske knjige u Gradskoj knjižnici i čitaonici u Vinkovcima održana je promocija djela pod nazivom Srce traži zadovoljstvo. Riječ je o prvom romanu Nevenke Nedić, koja je do sada pisala poeziju pod pjesničkim pseudonimom Gloria Lamar. O romanu predstavljenom u okviru programa Mjeseca Hrvatske knjige u Gradskoj knjižnici i čitaonici Vinkovci, autorica kaže da se radi o romansiranoj autobiografiji koja predstavlja prije svega njezin umjetnički put, te da je prisutan aspekt duhovnosti koji prožima čitav roman. Što znači da je ipak posredi nešto osobno, međutim, premda sam se pitala kako će moje čitateljstvo prihvatiti taj roman, ugodno sam se iznenadila kada sam zapravo dobila jako dojmljive dojmove i kada su zapravo mnogi bili jako dotaknuti s mojim riječima, odnosno svatko se pronašao barem u jednoj situaciji koju sam ja opisala u romanu. U romanu je ističe sjedinila svoja tri puta, put prema Bogu, umjetnički put i put prema pravoj ljubavi. Nekako kao da sam obuhvatila sve stavke nečijega života, dakle potragu za pravom ljubavlju, zatim potragu za Bogom, odnosno onim nečim uzvišenim i dobrim i istinitim, a jednako tako i moj umjetnički put, jer svatko od nas nosi neki dar. Pa sad bilo to pisanje ili bilo to neki drugi talent. Srce traži zadovoljstvo prvi je roman autorice Nevenke Nedić, koja stvara pod umjetničkim imenom Gloria Lamar. Inače, kaže kako je pisanje romana bila njezina dugogodišnja želja i nije se nadala da će ga napisati u tako kratkom roku. Roman je nastajao svega 26 dana, a konkretno je obuhvatio 7 godina i 7 mjeseci moga života, što je opet vrlo simbolično i broj 7 je biblijski broj, glavni broj i označava puninu. U romanu postoji mnoštvo znakovitosti, izraza i rečeničnih konstrukcija koje sugeriraju više od onoga što se isprva čini, pojašnjava autorica. Ima jako puno simbolike i zapravo samo oni koji baš čitaju pomno, oni bi mogli naći taj ključ, odnosno naći i otkriti koliko je tu simbolike i puno uzvišenih stavaka koje ove romančine zaista vidno drugačijim od ostalih. Inače, ova svestrana magistra edukacije i filozofije i magistra pedagogije, zaposlenica je Narodne knjižnice i čitaonice Bošnjaci, piše poeziju, bavi se i umjetničkom fotografijom te modnim dizajnom. Stigli smo do kraja dnevnika. Prije odjave podsjećamo na vijesti dana. Zdravstveno stanje bivšeg ministra obrane Marija Banožića blago je poboljšano, izvijestilo je danas ravnateljstvo KBC-a Osijek. Oglasilo se i Županijsko državno odvjetništvo u Vukovaru. Nastavnici na nogama, najavljenim izmjenama i dopunama zakona o odgoju i obrazovanju, predviđeno je novčano kažnjavanje učitelja i nastavnika za čak 9 prekršajnih stavki. Mogli bi među ostalim biti novčano kažnjeni i za ocjenjivanje učenika.
Stožer za obranu hrvatskog sela danas se oglasio novim priopćenjem u kojem navode da su jasno postavili zahtjeve resornoj ministrici i tražili direktne odgovore da ili ne vezano za situaciju sa svinjskom kugom. Najavili su i sastanak u Retkovcima sutra u 18 sati. Vukovarsko-srijemska županija poziva poljoprivrednike da se jave na javni poziv unapređenja poljoprivrede i ruralnog područja za 2023. godinu. Poziv je objavljen na mrežnim stranicama županije 27. listopada, a rok za podnošenje prijava je 30 dana. Poštovani gledatelji, Dnevnik je gotov. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.